Hvala Isus i Marija, srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u sažetak kateheze broj 6 svetoga pape Ivana Pavla II. Na temu teologije tijela pod nazivom Čovjek od iskonske samoće do svijesti koja ga čini osobom. U prethodnim katehezama mogli smo čuti neke od karakteristika koje čovjeka razlikuju od ostalih živih bića. Među njima svakako su i sposobnost samoodređenja, slobodne volje i samosvijesti koje se na poseban način spominju u ovoj katehezi. Čovjek je subjekt saveza pred Bogom, osoba. Bog je osoba i čovjek je osoba i te dvije osobe mogu stajati u međusobnom odnosu. Pa evo promislimo i o našim životima koliko smo mi svjesni da je naš Bog živi Bog i koliko mi u slobodi svojoj koja nam je darovana koristimo tu mogućnost da stanemo pred Boga. Jesmo li svjesni da smo mi subjekt saveza sa Bogom? Bog sa svakim od nas sklapa svoj savez. Kod Adama Bog sklapa prvi savez, njemu daje nalog da ne jede sa stabla spoznaje dobra i zla, jer će u protivnom umrijeti. A sve drugo mu dopušta, blagoslivlja ga, stvara ga na svoju sliku, čini ga čudesnim i predivnim i daje mu vlasti nad ostalim živim bićima. Još puno toga predivnoga, ali Adam bira prekršiti savez, pokvariti ono što je Bog zamislio. To čini u svojoj slobodnoj volji. Ima sposobnost samoodređenja, može se sam odrediti da li želi slušati Božji savez ili ga prekršiti. Također, čovjek se samo određuje na način da je sposoban u svome tijelu prepoznati to da je drugačiji. Prepoznaje to da je sposoban stati pred Boga. Prepoznaje na kraju krajeva i ženu kao kost od njegovih kostiju, meso od njegova mesa. Mi se upravo u tijelu spoznajemo. U našem tijelu doživljavamo sebe kao subjekt saveza sa Bogom, u svome tijelu doživljavamo sebe kao osobe koje su sposobne za dijalog sa drugim ljudima, za susret sa drugim ljudima, prepoznajemo u svome tijelu i druge ljude da su osobe i da se one izražavaju kao osobe kroz svoje tijelo. Prema tome, i iz te perspektive spoznaje nas samih, Boga i našeg međusobnog spoznavanja, tijelo je važno, jer upravo se mi u tijelu spoznajemo, kako sami sebe, tako jedni druge i Boga. I u tijelu doživljavamo iskustvo Božje ljubavi. U tijelu doživljavamo iskustvo Božjega saveza. I Bog i nama danas daje priliku da odgovorimo na njegov savez. Savez koji je sklopio u Isusu Kristu jednom zauvijek. I uvijek čeka na nas. Svako vam dobro, Božji blagoslov i vidimo se u katehezi broj 7.